postoje dva, kada je u pitanju vjerovanja Allahu te barek ve taala poslanike, postoje dva termina. A to je termin rasul i nabi. Znači, rasul se kod nas prevodi kao poslanik, dok nabi znači vjerovjesnik. Uzvišeni Allah te barek ve taala u Kur'anu spominje poslanike i spominje vjerovjesnike. Ar-rusul i anbiya il nabiyyin. Šta je razlika između ova dva termina? Islamski učenjaci su govorili šta je razlika između poslanika i vjerovjesnika. Jedan broj islamskih učenjaka kaže da je razlika između, između poslanika i vjerovjesnika sljedeća. Da je poslanik onaj kojem je Allah dželešanuhu dostavio objavu, to jeste kojem je došla objava i naređeno mu je da objavu prenosi. Naređeno mu je da objavu prenosi. Međutim, vjerovjesnik je onaj kojem je objavljeno, to jeste kojem je došla objava, međutim, nije mu naređeno da prenosi tu objavu. I ovo je mišljenje jednog broja islamskih učenjaka. Međutim, ono mišljenje koje je ispravnije, želim da obratite pažnju na ovu stvar. Ono mišljenje koje je ispravnije jeste da je poslanik onaj kojem je došla objava, koji je poslan nevjerničkom narodu. Koji je poslan nevjerničkom narodu. Dok je vjerovjesnik onaj kojem je došla objava, međutim poslan je vjerničkom narodu. Ne nevjerničkom, nego vjerničkom narodu. Kao što je slučaj vjerovjesnika u Benu Israilu. Jer su Benu Israil, znači svi vjerovjesnici koji su došli, bili su na vjerozakonu Musa alejhiselam. Tako da to biva razlika između poslanika i vjerovjesnika. Allah najbolje zna da je ova, znači da je ova definicija ispravnija. A to je da je poslanik onaj kojim je došla objava i koji je poslan nevjerničkom narodu. Dok vjerovjesnik ili vjerovjesnici su oni kojima je došla objava, međutim nisu poslati nevjerničkom narodu, nego su poslani poslati vjerničkom narodu da im prenose objavu. I ovo je odabir šejhul Islama ibn Taymije rahmetullahi alejhi, koji spominje u svom djelu An-Nubuwat, da je ovo razlika između vjerovjesnika i poslanika. S tim što ovdje, znači slično kao kada se radi o terminu islam i iman, a to je, znači da po ovoj definiciji, znači koji sam spomenuo, koji je spomenuo šejhul Islam ibn Taymije, razlika između poslanika i vjerovjesnika, znači kada se spominju samo poslanici, onda tu ulazi i poslanici i vjerovjesnici. Dok kada se spomenu vjerovjesnici, ulaze i vjerovjesnici i poslanici. Dok kada se spomenu zajedno poslanici i vjerovjesnici, onda poslanik znači onaj kojim je došla objava, koji je poslan nevjerničkom narodu, a vjerovjesnik znači onaj kojim je došla objava, međutim koji nije poslan nevjerničkom narodu, koji je poslan vjerničkom narodu.